Nakon dugogodišnjeg liderstva Zlatka Lagumdžije i višesatnog glasanja i prebrojavanja glasova, novi prvi čovjek SDP-a je dosadašnji prvi čovjek bivšeg predsjednika Nermin Nikšić. Dosadašnji sekretar stranke izabran je sa 233 glasa u drugom krugu, dok je Selim Bešlagić osvojio 9 glasova manje. Tijesna pobjeda Nermina Nikšića. Nema poraženih danas. Svi kandidati koji nisu dobili podršku trebaju SDP-u jednako kao i oni koji su izabrani. Pobjedila je ideja za koju se SDP zalaže. Ja ću od sada pa nadalje biti samo član SDP-a. Ali vam obećavam da ću pratiti i da ću govoriti. To mi ne možete zabraniti jer je to naša kuća. I ne želim nikada da naša kuća propadne zbog mene ili zbog nekog drugog. Kandidati za predsjednika SDP-a bili su još Besima Borić, Svetozar Pudarić i Mirko Pejanović. Nakon prvog kruga nijedan od kandidata nije imao dovoljan broj glasova, pa su delegati između Nikšića i Bešlagića birali u drugom krugu. Inače, već od same najave vanrednog kongresa, Nikšić je važio za favorita dosadašnjeg predsjednika Zlatka Lagumdžije. Smatrao ga je jedinim kompetentnim. Danas smo pokazali da, ono što sam već duže vremena govorio, da u stvari najvažniji čovjek u SDP-u treba da bude član SDP-a. Evo, ja ću pokušati da na taj način pokažem da je to tako. Sigurno da ću vrlo rado koristiti njegove savjete, razgovarati, ali da budemo načisto, ja ću njemu biti predsjednik u SDP-u. Novi predsjednik stiže u iznimno teškom trenutku nakon katastrofalnog rezultata na proteklim izborima, nakon kojih je SDP proglašena najvećim gubitnikom. Međutim, Nikšić je naglasio da je borba za novi SDP ujedno i borba za novu Bosnu i Hercegovinu, jer bez jakog SDP-a nije moguća država kakvu želi većina njenih građana. Već smo bezbroj puta to govorili, to je sasvim sigurno početak raščišćavanja stvari unutar SDP-a, dakle reevidencija članstva, slaganje i preslagivanje unutar SDP-a stvari od baze prema vrhu, dakle od opštinske organizacije pa preko kantonalnih, regionalnih do glavnog odbora i predsjedništva i svakako povratak međusobnog povjerenja. U nadzorni odbor SDP-a izabrano je 11 članova, a u glavni odbor 121 član. Delegati su prethodno usvojili prijedlog glavnog odbora SDP-a da redovni kongres stranke bude održan najkasnije godinu dana prije lokalnih izbora 2016. godine. Također, delegati su dvotrećinskom većinom dali podršku ujedinjenju sa Unijom socijaldemokrata. Sporazum o ujedinjenju dvije partije 27. novembra potpisali su tadašnji predsjednik SDP-a Zlatko Lagumdžija i predsjednik Unije socijaldemokrata Miro Lazović.